Mislite li da je čistokrvni pas luksuz koji si većina ljudi ne može priuštiti? U ovom videu vidjet ćete 10 pasmina koje u našim krajevima dođu prosječno najmanje, a radi se o jednima od najpopularnijih pasmina pasa na svijetu. Koje su to pasmine? Ako voliš pse, pretplati se na najveći kanal svih ljubitelja životinja, a sada top 10 najjeftinijih pasmina pasa. Na 10. mjestu nalazi se Border Collie. Jedan od najpopularnijih pametnih obiteljskih i radnih pasa Border Collie može se kao i svaka druga pasmina na oglasnicima pronaći za 250 eura, dok one s rodovnicom idu i do 1500 eura. Ako se pak uzme prosjek, u našim krajevima cijene se kreću oko 700 eura, dok u svijetu od 1000 do 2500 eura. Na 9. mjestu nalazi se Zlatni Retriever. Pasmina koja osvaja ljubitelje pasa diljem svijeta svojom dobrotom i odličnim karakteristikama za obiteljskog psa je Zlatni Retriever. Početna cijena ovih pasa na oglasnicima je 200 eura, prosjek 600 do 900 eura, a u svijetu 900 do 2200 eura. Na 8. mjestu nalazi se Labrador Retriever. Labradori su jedni od najpopularnijih obiteljskih pomagača i terapijskih pasa. Cijena im počinje u Hrvatskoj od 500, a u Srbiji od 100 eura na oglasnicima. Prosjek je 500 do 900 eura, a u svijetu cijena im ide i od 800 do 2000 eura. Na 7. mjestu nalazi se Jazavčar. Kao što često navodim, mali pas velikog karaktera Jazavčar je poznat po tvrdoglavosti, hrabrosti, ali i po velikoj povezanosti s vlasnikom. Ovi psi mogu se nabaviti za 350 eura u Hrvatskoj i 150 eura u Srbiji. Prosječna cijena je između 600 i 1200 eura, dok u svijetu prosječno koštaju 700 do 1500 eura. Na 6. mjestu nalazi se Njemački ovčar. Jedna od najpopularnijih pasmina pasa na svijetu, ali i kod nas je Njemački ovčar poznata je po odanosti, vjernosti, pameti i naravno odličnim sposobnostima za dresuru i službu. U Hrvatskoj cijena štenca iznosi 300 eura, dok se u drugim zemljama može naći za 100 eura, ali prosječna cijena im je 600 do 1200 eura, dok u svijetu 800 do 2000 eura. Na 5. mjestu najjeftinijih pasmina pasa nalazi se engleski kokar španijel. Engleski kokar španijel je veseli, razigrani i nježni pas. Cijena za štence počinje od 150 do 500 eura na oglasnicima. Prosječno u našim krajevima cijena im je 500 do 1000 eura, dok u svijetu ova pasmina košta 800 do 1800 eura. Na 4. mjestu nalazi se Beagle. Mali lovački pas prepoznatljiv po njuhu, razigranosti i prijateljstvu s djecom i ljudima je Beagle. Cijena u našim krajevima počinje im od 150 eura, prosječno dođu 500 do 1000 eura, dok u svijetu prosječna cijena iznosi oko 500 do 1200 eura. Na 3. mjestu liste najjeftinijih pasmina u našim krajevima nalazi se Hrvatski ovčar. Jedna domaća hrvatska pasmina poznata po odanosti, sposobnosti čuvanja imanja i pameti je Hrvatski ovčar. Njihova cijena počinje od 100 do 200 eura, prosječno dođu 500 do 900 eura, dok u svijetu njihova cijena doseže 800 do 1500 eura. Na 2. mjestu prosječno najjeftinijih pasmina u našim krajevima nalazi se Bernardinac. Ogromni, ali nježni div poznat po strpljenju i velikoj ljubavi prema obitelji je Bernardinac. Početna cijena za štence iznosi 300 eura, prosjek je 300 do 600 eura, dok u svijetu ova pasmina prosječno košta 1000 do 2000 eura. I na 1. mjestu nalazi se Mađarska vižla. Izuzetno razigrani, prijateljski i dobar obiteljski pas je Mađarska vižla. Cijena štenaca u našim krajevima počinje od 100 do 200 eura, prosječno 250 do 500 eura, dok u svijetu ova pasmina najčešće košta 800 do 1800 eura. Takvi psi na ovoj ljestvici poredani su tako da prosječno koštaju najmanje, ako se uzme u obzir oni s rodovnicom i oni bez nje. Najčešća cijena pasa bez rodovnice kreće se oko 200 eura na više, dok oni s rodovnicom od 700 eura na više. U skupljim zemljama poput Engleske, Amerike, Švicarske i Švedske početna cijena pasa s rodovnicom je 1500 eura pa na više. Ako voliš pse, pretplati se, predloži temu i pogledaj ostale video zapise koje sam pripremio za tebe u opisu videa poput top 10 pasmina koje su noćna mora za uljeze. I zapamti, sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!